Hrvatska je odigrala veoma lošu utakmicu i to je svima jasno. Od početka susreta Turska je bila konkretnija i pogodak odluke postigli su u 30. minuti. Ovo je bio prvi poraz Hrvatske u ovim kvalifikacijama, a ujedno i prvi domaći poraz Dalićeve Hrvatske u svim kvalifikacijskim ciklusima. Nakon dugo, dugo vremena smo imali jednu lošu utakmicu gdje smo bili svi loši. Ja ću početi prvo od sebe i preuzeti odgovornost i krivicu za ovaj poraz, jer očito nisam dobro pripremio ekipu i u psihološkom smislu i u taktičkom smislu, jer prvo poluvrijeme smo zaista loše izgledali. Široko, duboko, bez agresije, s puno grešaka, s puno problema i to je bilo baš loše. Protivnik u svim segmentima puno bolji od nas. Drugo poluvrijeme bolje, ali nedovoljno za neriješen rezultat i svi se slažu kako ovo bio zaslužen poraz. I kapetan Modrić ni Sosa nisu očekivali ovako raspoloženog protivnika i svoju lošu igru. Mi smo bili dosta loši davno, nismo lošu utakmicu odigrali, pogotovo to prvo poluvrijeme. Ali dobro, šta je tu je, dalje sve imamo u svojim rukama, ovisimo o nama. Moramo se dignuti, rekuperirati, dignuti se za sljedeću utakmicu i odigrati puno bolje. I Turska isto pokazala dobro lice svoje reprezentacije. Tako da pohvale njima na pobjedi. U svakom slučaju nisu nezasluženo pobjedili, a mi moramo pogledati i analizirati ovu utakmicu šta smo loše radili, šta smo malo loše radili, da u svakom slučaju popravimo to za nedjelju. A u nedjelju Hrvatska ide na teško gostovanje u Wales. U 7 međusobnih susreta Hrvatska nikada nije izgubila od sljedećeg protivnika. I dalje Vatreni imaju sve u svojim rukama kako bi se uspjeli izravno plasirati na Euro. Wales je drugačija momčad koja igra na duge lopte, ima tog napadača, pun stadion, euforija, nekakva pritisak i to moramo mi izgurati. I moramo mi biti ti koji ćemo igrati kao drugo prime protiv Turske tu u smislu visokog presinga, izaći se oko van i tražiti gol. Jer svakako neko povlačenje i dovlačenje ovoga centarfora u zonu 16 metara bit će opasno. Hrvatskoj slijedi gostovanje kod Velsa. Utakmica je na rasporedu u nedjelju od 20 sati i 45 minuta.